Ako odaberete neki od nastavnih programa Željezničke tehničke škole Moravice, imat ćete mogućnost smještaja u učeničkom domu. Učenički dom je u neposrednoj blizini škole, što nam apsolutno omogućuje sve one prednosti koje možda drugi domovi nemaju. Jedna od prednosti je ta što je škola uvijek u prijepodnevnim satima, tako da su naši učenici doma popodne uistinu naše, vraćaju se kao u svoju obitelj. Nakon završetka nastave, dolaskom u dom, imamo raspoređeno tako tijek njihovog vremena da imaju obavezno učenje gdje se savladavaju nastavni sadržaj, pripremamo se za školske obaveze, a nakon toga imamo vremena za naše slobodno vrijeme. U provođenju slobodnog vremena trudimo se ponuditi što više slobodnih aktivnosti, bilo kroz sport, kulturu, keramiku, likovnu umjetnost i tako dalje, kako bi što kvalitetnije proveli svoje slobodno vrijeme i vaši roditelji bili zadovoljni sa načinom provođenja vremena u ovih 3 ili 4 godine, ovisno koliko budete u našem domu.